Bosansko-hercegovačkog fotografa Eldara Nurkovića nije potrebno mnogo predstavljati. Njegove fotografije govore za sebe. Ipak jedna slučajna fotografija njegove djevojke Hane obišla je svijet, obilježila cijelo jedno razdoblje i poslala jasnu poruku otpora i borbe protiv virusa koji je na trenutak zaustavio život na planeti Zemlji. Desila se na ulici, bili smo, Hana je evo, trenutno na praksi završava taj studij farmacije i jednostavno kao i svi mi manje više bila jako uplašena i to je bilo evo, prije neki vjerojatno sada mjesec dana. Maska se nije skidala s lica, to su vrijeme ljepljenja maske za lice. Skinula je tu masku, ja sam to vidio, vidio sam te ožiljke koje su napravljeni, ostalo je istorija. Fotografiju Svjetska zdravstvena organizacija koristi u svojim kampanjama za borbu protiv koronavirusa, a našla se i na naslovnici jednog od najutjecajnijih magazina u svijetu fotografije. Pa Petapixel je, mislim, nekako baš svjetska referenca što se tiče fotografije i još sam pod dojmom svega toga, pokušavam da to nekako sve saberem u glavi. Getty je taj servis preko kojeg su ljudi iz Svjetske zdravstvene organizacije došli do mene. Oni su otkupili prava na korištenje te slike i evo, nisu samo oni, jako puno, jednostavno u pravo vrijeme, meni jednostavno, nevjerovatna stvar da ona zaista postala neki globalni fenomen. Fotografijom se Eldar Nurković bavi cijeli svoj život, a profesionalno posljednjih 10 godina. Putuje, upoznaje ljude, bilježi njihove intimne trenutke i ostavlja neizbrisiv trag. Od brojnih fotografija koje je napravio, najviše pamti one u kojima je imao priliku prikazati čistu emociju. Pamtim sada, evo razmišljam šta ću vam insertirati sve od nekog materijala, ne znam šta bi prije, evo baš konkretno ovi neki sada zadnje vjenčanje o kojem se dosta pisalo u Hrvatskoj, to su ovi neki mladenci koji su visili s litica na konopcima i to mi je jako genijalno zato što su ljudi jako odvažni, hrabri, natjerali su i nas da mi budemo hrabri, da se popinjemo na jednu liticu iznad Omiša gdje se snimao Gospodar prstenova i da visimo svi zajedno sa tih užadi i to mi je onako nekako genijalno, ili ne znam, nekako možda kad sam otišao u Indiju i kad sam ušao u neka sela tamo. Mladima savjetuje da usavršavaju svoje znanje i vještine gdje god za to imaju priliku i da ovaj posao, ukoliko žele postići uspjeh, jednostavno moraju voljeti.